Prije točno 130 godina rodila se kraljica Krimića, čija su djela među najprodavanijima na svijetu, te su prevedena na čak 103 svjetska jezika. Riječ je naravno o Agati Kristi, o kojoj govorimo u našoj rubrici Na današnji dan. Agata Kristi rođena je 15. rujna 1890. godine, a najpoznatija je kao autorica kriminalističkih romana. Iz njena pera izašli su popularni likovi poput Hercula Poirota i gospođice Marple, čije smo slučajeve mnogo puta gledali i na malim ekranima. Iako je najpoznatija po svojim kriminalističkim romanima, treba napomenuti kako je uspješna bila i u pisanju ljubavnih romana te drama. Njezina kriminalistička drama Mišlovka danas je najizvođenija drama na londonskom West Endu sa više od 25.000 izvedbi. Kraljica Krimića odrasla je u Engleskoj, u relativno bogatoj obitelji, stoga je imala pristup svestranom obrazovanju i knjigama od najranije dobi, a time i mogućnost književnog rada. Kako u dječjoj, tako i u odrasloj dobi, Agata Kristi bila je poznata kao knjiški moljac, revna radnica te obožavateljica životinja. Kao svoje književne uzore navodila je Wilkie Collinsa, Charlesa Dickensa te Sir Artura Conana Doyla i njegova slavnog detektiva Sherlocka Holmesa. Njezina službena stranica navodi kako je prvu knjigu napisala iz oklade sa sestrom, koja je tvrdila da ona to ne može napraviti. Prema Guinnessovoj knjizi rekorda, Agata Kristi je danas najprodavanija autorica na svijetu sa 2 milijarde prodanih knjiga. Također, jedina je žena čije su 3 drame istovremeno izvođene na West Endu. Rođena krajem viktorijanskog doba, koje nije bilo blagonaklono prema ženama, Agata Kristi uzela najviše od onoga što je bilo ponuđeno, te svojim književnim opusom učinila uslugu cijelome svijetu. O njezinom uspjehu svjedoči i zanimljivost da je jedan od njezinih najslavnijih likova, Hercule Poirot, do danas jedini izmišljeni lik čija je osmrtnica objavljena u New York Timesu. Ne treba zaboraviti niti gospođicu Marple, koju je kao autorica više simpatizirala, rekavši pritom kako je ona, za razliku od Poirota, nikada nije dosadila. Agata Kristi umrla je 12. siječnja 1976. godine.